Tatjanin studio uživo, bavimo se političkim temama, jedna od njih svakako su odjeci još uvijek odluke Ustavnog suda o referendumskim inicijativama Mosta, pa onda i kasnije ideja predsjednika Republike da se Ustavni sud kao takav ukine. Razgovara se sada i o uvrštenju prava na pobačaj u Ustav, što predlaže progresivna oporba. O svemu tome razgovaram s profesorom ustavnog prava Robertom Podolnjakom, nekad i saborskim zastupnikom Mosta u Hrvatskom saboru. Dobar dan, dobrodošli profesore Podolnjak. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Pratite, pretpostavljam, iako niste više u političkom životu, što se događa, pogotovo s ovim inicijativama koje se dotiču Ustava. Kako gledate kao bivši saborski zastupnik Mosta, a kako kao profesor ustavni stručnjak na ovu odluku Ustavnog suda o dvijema referendumskim inicijativama ili o referendumskoj inicijativi, dva pitanja? O ovim odlukama Ustavnog suda pričat će se još jako puno. Možda ne toliko u medijima, jer će ta tema naravno prestati biti aktualna, ali u znanstvenoj zajednici sasvim sigurno. Nekoliko je važnih stvari koje treba reći. Prvo, do sada je Ustavni sud odlučio negativno o svakoj referendumskoj inicijativi koja mu je došla na dnevni red, dakle kada je Hrvatski sabor uputio neko referendumsko pitanje, bilo koje inicijative, pred Ustavni sud. Dakle, činjenica je da Ustavni sud nikad nije odlučio temeljem bilo kojeg referendumskog pitanja da se o tome može provesti referendum. Tako da je unaprijed kad vas u medijima mogu pitati kakav će biti stav Ustavnog suda o nekoj budućoj referendumskoj inicijativi, gotovo da bismo mogli se kladiti da će odluka biti negativna. Drugo, riječ je o vrlo važnim odlukama, zato što je Ustavni sud, naročito vezano uz ovu odluku o nedopustivosti referendumskog pitanja za promjenu Ustava, zapravo odlučio po prvi puta da se Ustav ne može mijenjati na način da se neka nova odredba ili neka nova riječ unese u hrvatski Ustav. Zapravo je riječ po svojoj vrsnoj teoriji neustavnih ustavnih amandmana i Ustavni sud je sada upravo kroz ovu odluku po prvi puta u stvarnosti zapriječio da se u Ustav unese jedna odredba koju je predložilo u ovom slučaju 370.000 građana. I na kraju riječ je o jednom toliko lošem obrazloženju koje smo vidjeli u ovom priopćenju, da ne samo ja, nego zapravo svi moji kolege i kolegice ne mogu uopće shvatiti što je Ustavni sud mislio kroz to reći. Ali sad ću vam reći nešto što nikada javno nisam rekao i mislim da će biti zanimljivo i vama i gledateljima. Poznato je da sam sudjelovao u radu na ovoj referendumskoj inicijativi, dakle na pitanjima, pa i na ovom referendumskom pitanju koje se odnosi na promjenu Ustava. I bio sam, moram reći, uvjeren, neću reći 100%, ali 99,9%, da to pitanje nikako ne može biti sporno sa stajališta Ustava Republike Hrvatske. Kao dopuna. A zašto? 2014. godine, sjetit ćete se, tada je predsjednik Josipović, tadašnji predsjednik, htio promjenu Ustava i htio je napisati jedan novi Ustav zajedno sa profesorima ustavnog prava. I mi smo gledali sad postojeći Ustav i tamo gdje smo vidjeli praznine, nedorečenosti, loše formulacije, potrebu da se ustavne odredbe dopune, tamo smo radili dopune. I napravili smo nacrt novog Ustava koji se nikada nije pojavio u javnosti jer predsjednik Josipović nije izabran za drugi mandat. Namjera je bila to predložiti Hrvatskom saboru. Jedna od odredbi gdje smo ozbiljno intervenirali su bile i odredbe o izvanrednim stanjima. I ovdje smo u toj ključnoj odredbi koja govori koja su to izvanredna stanja uvrstili epidemiju. Dakle, mi smo tada 2014. a podsjećam, bila je epidemija ebole tada u to vrijeme i prijetila je da će to prerasti možda čak i u svjetsku pandemiju. Na svu sreću nije. Budući da nismo bili do kraja sigurni u raspravama da li se epidemija može podvesti pod veliku prirodnu nepogodu, za svaku sigurnost nakon rasprava svih nas ustavnih profesora smo zaključili da tu epidemiju treba uvrstiti u ustavni tekst. I to je upravo učinila građanska inicijativa. Dakle, ono što smo mi kao profesori zajedno sa kolegom Josipovićem i
ponavljam, najvrsniji profesor ustavnog prava. Bio sam u toj radnoj skupini, bio je profesor Smerdel, Gardašević, Sanja Barić i ostali profesori. Ništa nam nije bilo sporno. Nije nam bilo niti neustavno, niti suvišno. Oni se, koliko sam shvatio, vade na ovo može ili mora, pa da je to razlog. Pa to je najsmiješnije od svega zapravo. U izvanrednim stanjima, koja su nabrojana od ratnog stanja pa do, ako hoćete, epidemije ili pandemije, Hrvatski sabor može ograničiti temeljna ljudska prava i slobode. Može ih ograničiti. Ukoliko to zahtjeva takva iznenadna situacija. I to je ta prva rečenica. Može. U drugoj rečenici se navodi da o tome odlučuje Hrvatski sabor dvotrećinskom većinom. Dakle, to su potpuno dvije odvojene rečenice. U prvoj se kaže u kojim situacijama Hrvatski sabor može ograničiti temeljna ljudska prava, a onda slijedi druga rečenica. Kada već odlučuje o tome, o tim ograničenjima, onda je to dvotrećinska. Ima li takvih formulacija u Ustavu i drugdje o nekim pitanjima? Nemaju, imaju drugačije formulacije, nemaju ovakvu kako imamo mi. Ali želim reći, to je izvorna ustavna formulacija. Mi smo je ponovno promišljali 2014. I jedino što smo u tom dijelu te prve odredbe učinili je da smo dopunili sa epidemijom. Dakle, izrijekom smo naveli ono zbog čega mi, evo, zadnjih godinu dana se prepiramo je li to izvanredna situacija, treba li to upisati ili ne. Kad je to konačno htjela građanska inicijativa i kad su građani za to dali potpis, a ja znam da to nije suvišno jer smo i mi na isti način o tome raspravljali, dakle, kao profesori, i rekli smo da ne bi bilo loše izrijekom navesti epidemiju kako se ne bi moglo tumačiti da to nije velika prirodna nepogoda. Zbog toga smo to učinili 2014. Evo sad se pokazuje da zapravo i treba to ugraditi u Ustav, ali ako smo mi to smatrali kao profesori ustavnog prava, onda zbog čega bi smatrali građane neinformiranima ili, kako kažu, glupima, da je to nešto što je nepotrebno ili da Ustavni sud smatra da je to nepotrebno. Ovo, mislim, najbolje potvrđuje da Ustavni sud nije u pravu. Dobro, kakva je onda to odluka? Politička? Znamo da to tijelo, dakle, biraju se ljudi unutra. Ustavni sud naprosto nije želio dopustiti referendum. Ni na koji način, jer da je odlučio pozitivno, ili bi se održao referendum, ili bi se u Hrvatskom saboru onda morala dopuniti. A mislite to po nečijem nalogu ili oni sami od sebe koji kažu neki su ovdje postali ili preuzeli ulogu ustavotvorca? U dužem slijedu odluka, naročito od 2016. godine, više ne dovode u pitanje odluke izvršne i zakonodavne vlasti. U nizu primjera koji su bili aktualni dok sam još i ja bio u Hrvatskom saboru do 2020. godine, Ustavni sud je uvijek dao za pravo izvršnoj vlasti. Ili zakonodavnoj, dakle, parlamentarnoj većini. On zapravo više nije u funkciji kontrole onoga što odlučuje izvršna i zakonodavna vlast. I mislim da je jasno zbog lošeg ustavnog uređenja izbora ustavnih sudaca, zbog lošeg načina izbora u praksi koji se dogodio 2016. 2017. A da vas podsjetim, bio sam tada predsjednik Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav, a to tijelo zapravo provodi postupak. Poznato mi je kako se odlučivalo. Nažalost, teško mi je očekivati ustavnu reformu načina izbora sudaca. Dakle, točno se zna što bi trebalo učiniti. Za primjer, mogu vam, najbolje ćete vidjeti ako vam dam dobar primjer ili najbolji primjer. Najbolji primjer je Njemački ustavni sud, za koji ćemo svi reći da je izvrstan. U Njemačkom ustavnom sudu imate 10 profesora prava sa najuglednijih njemačkih sveučilišta. Znate koliko ih imate u Hrvatskom ustavnom sudu? Niti jednog. Imate u Njemačkom ustavnom sudu 6 sudaca najviših njemačkih sudova. Kod nas to nemate. Kod nas imate, nažalost, previše sudaca koji su došli iz zakonodavnog i izvršnog ogranka vlasti. Dakle, koji su čak i direktno došli, ako hoćete, iz sabora u Ustavni sud. Koji su dan prije bili političari, a nakon toga kad su ušli u Ustavni sud su prestali biti političari. Taj dio sasvim sigurno treba mijenjati. Ustavni sudci ne bi smjeli imati pravo ponovo se reizabirati. U Njemačkoj ustavni sudac ima samo jedan mandat.
on ne smije po isteku tog mandata očekivati da bude ponovno biran od zakonodavnog tijela i na taj način stalno ima u primisli kako će odlučivati jer mora eventualno može biti ponovno izabran. Dakle, to nije dopustivo. Kažete reforma biranja, to bi značilo da jeste za ostanak Ustavnog suda, ne slažete se ja s ovom idejom predsjednika Republike? Više puta da bih još učinio pokušaj ustavne reforme. Čini mi se, imate sada 2 godine do izbora sudaca Ustavnog suda. Taj izbor je sredinom 2024. Iskreno rečeno, ne očekujem da će do takve promjene doći. Dakle, da se onemogući reizbor ustavnih sudaca, da se, moj je prijedlog bio da nitko ne može ući u Ustavni sud koji je 10 godina prethodno bio u zakonodavnoj izvršnoj vlasti, dakle, da se onemogući političarima ulazak, da se potrebno je predvidjeti određene kvote za suce najviših sudova. Dakle, u Njemačkoj je jasno propisano 6 sudaca mora doći sa najviših njemačkih sudova. Volio bih čak da ima određeni broj profesora prava. Rekao sam vam, u Njemačkoj ih je 10, trenutno u Njemačkom ustavnom sudu, od 16 sudaca. U Hrvatskoj ih nemate. Kad sam ja predlagao 2016. predstavnicima stranaka da barem predlože 2 profesora prava, svaki po jednog, jedni, dakle, iz HDZ-a, da jednog predloži SDP, barem 2 nisu predložili. Dakle, mi smo zbog toga ostali bez profesora koji su se prijavili na natječaj, koji su, dakle, imali sjajne karakteristike. Neću govoriti o menima, svi dobro znaju. Niti jedan nije mogao ući u Ustavni sud. Na koji način ćete to reformirati, osim da izrijekom stavite, ja ne znam na koji drugi način, jer se može dogoditi 2024. Ili da ukinete, je li ukidanje rješenja što predlaže Milanović? Gledajte, ima alternativna rješenja o kojima bi trebalo raspraviti ako se ovakav sustav ne može promijeniti. Imate dio europskih zemalja koji su nadzor ustavnosti i zakonitosti akata zakonodavne izvršne vlasti prepustili svojim vrhovnim sudovima. Dakle, primjerice, imate nordijske države i neke druge države koje nemaju klasično ustavno sudovanje kao mi i ustavne sudove, nego imaju sustav gdje vrhovni sud je ta konačna instanca koja odlučuje. Dakle, postoji taj nadzor, ali je prakticiran, dakle, vrši ga jedno drugo tijelo, to je tijelo, dakle, tim sustavima vrhovni sud. Kod nas i u nizu drugih zemalja to je ustavni sud, ali za mene to nije sveto pismo. Dakle, postoje sustavi u kojima to drugačije funkcionira. U ostalom, ajmo recimo, jesu li nordijske države najdemokratičnije države? Po svim standardima i na svim ljestvicama demokratičnosti, vladavine, prava, po svemu, nordijske države su na samom vrhu. Niti jedna nema ustavni sud. Dakle, možemo o tome raspravljati. A na koji bi se način to postiglo ako nema kvoruma, odnosno dvotrećinske većine za izmjenu u Saboru? Gledajte, Milanović može mi predložiti po Ustavu da mi to. Nemamo, može, niti blizu recimo, nismo nekog konsenzusa. On je nešto govorio o tome da narod bi trebao pa kao referendum, ali teško je povjerovati da bi Ustavni sud odobrio referendum o samom ukidanju. Dakle, mi sad po svemu znamo, evo primjerice, govorilo se o tome da bi možda da li bi se na referendumu moglo odlučivati o ukidanju Ustavnog suda. Naravno da su odmah sa Ustavnog suda neki da tome nema govora. Ali lako biste našli izjavu profesorice Jasne Omejec dok je bila predsjednica Ustavnog suda, kada su joj postavili to pitanje, i ona je odgovorila u intervju, dakle, to je objavljeno, da jedini način na koji bi se eventualno moglo odlučivati o ukidanju Ustavnog suda je na referendumu. To je izjavila tadašnja predsjednica Ustavnog suda. Ja samo citiram. Pitanje je samo na koji način zapravo mi uvažavamo načelo narodne suverenosti. Pogledajte, ako građani nakon svih pokušaja znaju da ne mogu nikako promijeniti Ustav, čak i kad većina ustavnopravnih stručnjaka kaže da pitanje je takve prirode da se o njemu moglo odlučivati i da Ustavni sud nije u pravu, dakle, kakva je poruka koju šaljemo građanima? Dakle, da će nakon toga shvatiti, pa doista nema smisla da mi dajemo te potpise, da se nadamo da ćemo o tome odlučivati na referendumu. Pazite, to nije 1 ili 2 građana. To je prema važećim potpisima preko 370.000 građana. Bi li bilo lakše da postoje ugrađene u Ustavu točke što može na referendum, a što ne može? Ali gledajte, ovaj zadnji slučaj oko
uvrštavanja riječi epidemija. Kako biste uopće propisali da građani ne mogu to ugraditi u članak 17? Tu nije riječ o temeljnim ljudskim pravima ili, ne znam, o međunarodnim ugovorima ili o poreznim zakonima i proračunu. Dakle, to su teme koje se najčešće javljaju u ustavima drugih država gdje se propisuju izuzeci od referendumskog odlučivanja. Ali gledajte, odlučivanje o temeljnim ljudskim pravima, a upravo vam sad govore svi, odnosno mnogi, o referendumu o pravu na pobačaj. Dakle, oni koji su najviše govorili o tome da se o tim stvarima ne bi smjelo odlučivati, da je Ustavni sud rekao da to ustavno pravo postoji, sad govore da bi htjeli referendum o tome izrijekom navesti pravo žene na pobačaj. Samo ne vjerujem da bi Ustavni sud dozvolio takav referendum, jer je već sam rekao da je implicite to pravo već sadržano u hrvatskom Ustavu. Sumnjam da bi oni dozvolili prema svemu što sad znamo o tome kako Ustavni sud odlučuje. Da, ali to bi se onda pozvali na to da se ne može o temeljnim ljudskim pravima držati referendum ili bi rekli da postoji već to pravo. Evo, zamislite ovu situaciju. Da imate referendum o pravu na pobačaj i da su prikupljeni potpisi i da o tome građani odlučuju na referendumu. Što ako bi odlučili protiv? Dakle, vi imate sada odluku Ustavnog suda u kojoj se kaže da je to pravo žena zajamčeno Ustavom i da ono proizlazi iz drugih ustavnih odredbi, iako ne mora izrijekom biti zapisano. I što tako imate referendum na kojem biste, recimo, možete pretpostaviti, recimo, odluka bila protiv neke većine građana. Možete li to isključiti unaprijed? Da li unaprijed znate da će odluka biti za? Nitko od nas ne može to znati. Nitko. Ali takva odluka, kako bi je Ustavni sud prihvatio kad je sam rekao da to pravo je već definirano Ustavom i da se ne treba izrijekom definirati. Ali kad idete na referendum, on je dvostruki mač, zar ne? Koliko ja shvaćam, ovdje se samo radi o tome da bi izrijekom to bilo navedeno, a ne bi se tematizirao sam meritum, odnosno pravo da, ali na pobačaj. Znači, ako bi bili ljudi protiv, onda bi se reklo to neće biti upisano u Ustav. Ovoga što je sad se u praksi događalo, je li to problem prava koje ćete ustavno definirati ili zakonske provedbe, dakle, niza malih zakonskih detalja koji moraju biti definirani da bi to pravo bilo ozbiljeno. Nama, dakle, nedostaje jedan suvremeni zakonski okvir koji će biti više ili manje restriktivan, koji će strogo, dakle, definirati sve moguće procedure i situacije koje sad nisu definirane, ali činjenica je da Ustavni sud može ponoviti 100 puta da takav zakon treba donijeti, Hrvatski sabor ga očito neće donijeti i vi ga ne možete natjerati. Mi znamo i po onom zakonu o izbornim jedinicama da provodimo neustavne izbore svake 4 godine, jer nemamo zakon o izbornim jedinicama koji bi, dakle, poštivao jednakost svih birača. Sad kad ste to spomenuli, može li napraviti ono što je netko od profesora, mislim profesor Čular, rekao neki dan prilikom ove tribine Gonga, da Ustavni sud bi mogao u teoriji uoči nekih novih izbora reći da, s obzirom na ovo da nije njegova ne naredba, nego nalog u izbornim jedinicama, tako je provedena, da bi mogao smatrati rezultate izbora nelegitimnima, odnosno da neće proglasiti rezultate izbora ako se to ne promijeni. Pa mi se slažemo i imali smo rasprave u Gongu i kolega Čular je bio i mi smo zaključili da su već i protekli parlamentarni izbori bili neustavni. Pa ništa se nije dogodilo. Dakle, na kraju je izvješće Državnog izbornog povjerenstva došlo na Ustavni sud i Ustavni sud je rekao da su izbori provedeni u skladu sa Ustavom i zakonom. Dakle, ne bi se oni usudili nakon provedenih parlamentarnih izbora reći da su izbori neustavni, jer su izborne jedinice takve. Ali da su... Ali mislim, mogu li to napraviti prije? Da kažu tipa godinu dana prije izbora, ne promijenite li ovo, mi nećemo proglasiti izbore važećima s obzirom na... Znate što opet nije dobro?
nije definitivno dobro godinu dana prije izbora mijenjati jedan od najvažnijih zakona, to je zakon o izbornim jedinicama, i po preporukama Venecijanske komisije ne bi smjeli prčkati po izbornom zakonodavstvu, dakle u izbornoj godini. Jer to je osjetljivi zakon. Vi izborne jedinice opet možete skrojiti na neki način, i ove današnje su skrojene sa podjelom Zagreba na 4 izborne jedinice i nekim drugim dijelovima. Ovo je nakaradno. I bilo je jasno od samog početka da to krojenje jeste politički krojeno, taj gerrymandering. Ništa se nije promijenilo svih ovih desetljeća. Dakle, sada to raditi, prilika je zapravo idealna bila svo ovo vrijeme. Sad imate već na neki način i popis stanovništva. Trebalo bi, i to bi sad bilo puno bolje, prema broju stanovnika uzeti taj kriterij i prema njemu oblikovati izborne jedinice, ne prema broju birača. Jer mi definitivno znamo da nam broj birača ne odgovara stvarnosti, jer nam je broj birača, vidjeli ste, službeno jednak praktički broj stanovnika. Dakle, tu ne bi Ustavni sud mogao ništa. A broj stanovnika može napraviti. Biti kriterij i prema stajalištu Venecijanske komisije, jedan ili drugi je moguć. Dakle, ovaj sad imamo relevantni broj stanovnika, znamo broj po županijama, mogli bismo dakle napraviti nove izborne jedinice, ne više na način da krojimo grad Zagreb ili da dijelimo pojedine županije, nego da se bira veći broj zastupnika. Pa mogli bismo, ali kažu iz vladajućih da se neće s tim baviti, odnosno da im nije to tema. Kao dakle, vidite, oni mogu se jednostavno oglušiti. Može Ustavni sud reći da je to kršenje načela vladavine prava i kod tog zakona i kod ovoga eventualno o pobačaju, ali saborska većina i vlada će odlučiti da zapravo neće u tom smislu poduzeti ništa i vi ih ne možete natjerati. Jedino da je ukinut zakon. Zakon je o izbornim jedinicama trebao biti ukinut. Tada bi bilo nužno donijeti novi zakon i nas ne biste mogli provesti. A mogu li sad ukinuti taj zakon? Mogu. Još uvijek mogu. Još uvijek mogu, jer mi još uvijek imamo 2 godine do parlamentarnih izbora. Biste li vi to očekivali od nekog Ustavnog suda koji ne želi biti ignoriran, da kaže, ok, sad nas 10 godina ignorirate svi, sad vam ukidamo zakon, pa ajte na izbore onda. Ali od ovog Ustavnog suda ja to ne očekujem. Da imate ovdje neovisnije ustavne suce koji ne očekuju ponovni reizbor, koji ne razmišlja o tome kako će reagirati parlamentarna većina za 2 godine kad se ponovo biraju suci Ustavnog suda, onda bi to bilo moguće. Vjerojatno da imate više neovisnih profesora prava koji bi bili osjetljivi na ovu temu i koji bi sasvim sigurno donijeli drugačije odluke. Ali bojim se da mi nikad nećemo imati takav sastav Ustavnog suda. Napominjem, bio sam u odboru za Ustav kada se o tome odlučivalo, poznajem mentalni sklop saborskih zastupnika koji o tome odlučuju, dakle politike koja naprosto gleda kako će sutra imati možda neku kontrolu nad tim ustavnim sucima. A gledajte, ta priča se događa sad i u Sjedinjenim Američkim Državama. Vidite ove velike sukobe oko izbora vrhovnog suda i pojedinih sudaca. Vidite, nije to samo naša priča. Očito tamo gdje sudovi u konačnom odlučuju o najvažnijim društvenim, političkim, ustavnim pitanjima, svaki izbor je izuzetno važan i vi ne želite da to tijelo bude potpuno neovisno, da bi zapravo po svojem znanju i savjesti, ne obazirajući se na interese politike, odlučivalo o tim pitanjima. Dok čekamo da počne sjednica vlade i premijera Andreja Plenkovića, ajmo malo o tom našem ustavnom uređenju što se tiče ovlasti predsjednika Republike i premijera. Tu cijelo vrijeme imamo neke situacije, neke kohabitacije koja može biti zdrava i vjerojatno je to bila namjera, ali ne zna se tko tu što, na što ima pravo, jer su neke odredbe nejasne. Kao za primjer sada ova situacija s NATO-om, su kreatori su vanjske politike predsjednik Republike i vlada. Vlada je za ulazak Švedske i Finske, predsjednik Republike protiv. Vlada kaže nećemo dovoditi ambasadora u situaciju da mora birati između instrukcije predsjednika i nas. Jednostavno će otići ministar vanjskih poslova i on će potpisati taj protokol. Može li to vlada? Sada se upravo na ovom slučaju ove vrlo teške kohabitacije, vjerojatno težu nismo nikada imali u ovih
proteklih 20 godina, dakle od ove promjene Ustava 2000. godine, prije toga smo imali polupredsjednički, pa nismo imali taj problem, definitivno nismo imali takvu situaciju i ovo je vrlo ozbiljan test za ustavne odredbe. Činjenica je da one, sad se pokazuje, nisu dovoljno jasno formulirane. Imate ustavnu odredbu prema kojoj vlada vodi unutarnju i vanjsku politiku države, a onda imate sljedeću odredbu da vanjsku politiku sukreira sa predsjednikom. I samo tamo gdje izrijekom predsjednik ima neku ovlast, primjerice kod imenovanja veleposlanika, tu ima svojevrsni veto i on ga sad prakticira. Ali kod ovakvih odluka ili kod javnih istupa gdje on može slobodno govoriti o nekom svojem shvaćanju hrvatske vanjske politike, na koji način je on sagledava, tu definitivno nema konsenzusa i ne možete zapriječiti da on ima neko drugačije viđenje hrvatske vanjske politike, jer djelomično se on naravno može pozivati i na Ustav, da on sukreira vanjsku politiku. Ove situacije i ovog različitog pristupa prema prijemu dviju država u NATO sad doslovce pokazuje do kojih granica može taj sukob doći. Definitivno predsjednik tu nema veto. Kao što je recimo kod imenovanja veleposlanika. Ovdje će sasvim sigurno na kraju prevagnuti vlada. Pitanje je naravno da li će Turska do kraja blokirati ulazak Finske i Švedske u NATO savez. Pokazuje se da bi sasvim sigurno trebalo te odredbe doraditi. I uopće zapravo vidjeti koju mi ulogu predsjednika želimo. Želimo li da on ima neke snažnije ovlasti jer je neposredno biran, jer je on doista dobio veliki broj glasova građana. To je dakle jedina funkcija politička na nacionalnoj razini gdje mi neposredno biramo i građani to doista i žele. Građani čak žele da taj predsjednik bude svojevrsni oponent vladi. Kad gledate sve naše izbore unatrag 20 godina, to često kažem studentima, građani nikad nisu za predsjednika birali osobu koja je došla iz stranke koja u tom trenutku ima predsjednika vlade. Nikada. Dakle, od 2000. još, dakle, od ovog parlamentarnog sustava koji sad imamo sa predsjedničkim korektivom, dakle, još od Stjepana Mesića, uvijek je predsjednik države bio izabran koji nije bio iz redova vladajuće stranke. Do sada već, čini mi se, 5 puta. To vam govori da građani zapravo, kada biraju, očito žele predsjednika koji će biti svojevrsni korektiv izvršne vlasti u vidu vlade, koja ima zapravo najznačajnije izvršne vlasti. Da je to bolje vlasti nego da se bira u parlamentu. Jel? Definitivno je da birate u parlamentu, imat ćete mehanizam, ali onda nije li vrijeme da se riješe te neke dvojbe u Ustavu? Jer sad ovo što kaže Milanović, on kaže ja ću dati instrukciju, to je čovjek kojeg ja biram skupa s vladom, znači kao i svakog veleposlanika. Na koncu ja završni dajem čin, a tu agreman onaj s kojim on ide, vjerodajnicu, u neku zemlju, a vlada se poziva s druge strane zakon o vanjskim poslovima i na to da praktički resorni ministar na neki način nadređen onda stalnom predstavniku i da temeljem toga ja mislim da će mijenjati tu prevagnuti vlada, a i da ima više instrumenata kojima može, dakle, donijeti tu odluku, odnosno suglasnost. Iako na kraju krajeva taj će zakon doći i na ratifikaciju u Hrvatski sabor, zakon će formalno morati potpisati i predsjednik Republike i on, ne znam da li će on misli da u toj situaciji ne mora potpisati zakon koji je ratificiran u Hrvatskom saboru pod pretpostavkom da bude ratificiran, lako će to vlada predložiti, vrlo je vjerojatno da će biti ratificiran. Ukoliko dakle neće biti drugih blokada, primjerice u ovom trenutku Turske ili nešto slično tome, ako će to doći do te faze, dakle, ratifikacije u Hrvatskom saboru. Da. Dobro, profesore Podolnjak, hvala vam lijepo što ste bili gost. Hvala vam na pozivu.